U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo u Osijeku te ispostavama u Đakovu, Našicama i Belom Manastiru svakodnevno se mjeri koncentracija peludi alergenih biljaka u zraku. Među njima i svima dobro poznate ambrozije, čije cvjetanje započelo u srpnju, no najveća koncentracija njezine peludi tek dolazi. Recimo od 15.8. pa nadalje, sljedećih 30 dana, zaočekivati je da će tada koncentracije biti visoke, što zapravo znači da će skoro svi ljudi, alergičari koji su osjetljivi na ambroziju, imati zdravstvenih problema. Upravo na ambroziju alergičan je najveći broj stanovnika Osječko-baranjske županije, a koliko mogu utjecati na zdravlje dovoljno govori podatak da već 30 zrnaca u metru kubnom zraka izaziva alergijske reakcije, a na našem području vrijednosti krajem kolovoza i početkom rujna dosežu i do 500 zrnaca. Stoga se svi oni koji su alergični na ambroziju trebaju konzultirati sa svojim liječnicima, ali i pomoći bi trebala jednostavna pravila u ponašanju. Kada se očekuje da će biti visoka koncentracija u ovome slučaju ambrozije, da ostaju u svojim kućama u nekakvim zatvorenim klimatiziranim prostorima, a ako nešto trebaju raditi vani, obavljati vani, to je bolje raditi ranije ujutro ili kasnije poslije podne u danu ili na večer, jer su naša istraživanja pokazala, odnosno rezultati naših analiza mikroskopiranja su pokazali da su, kada gledamo dnevni spektar, najveća koncentracija ambrozije su upravo preko dana, oko podne, ajmo reći, a manje koncentracije budu rano ujutro i kasnije na večer. No uz to jako je važno po povratku u kuću očistiti odjeću, te ako imate i kućnog ljubimca, očistiti njega, jer pelud ambrozije u obliku je čičaka i vrlo lako prijanja za površinu, te ako se odjeća ne očisti ovaj alergen, može još dugo ostati u kući. Osim ambrozije na području Osječko-baranjske županije ima i brojni drugih alergenih biljaka koje također mogu izazvati alergijske reakcije, a može ih se izmjeriti tijekom cijele godine. Tako recimo peludi drveća ima u zimi, trava u proljeće, a korova u ljeto. Uz ambroziju na našem području najviše ljudi alergično je na koprivu, trputac, brezu, a u posljednje vrijeme sve je veći broj alergičnih mladih i djece na ljesku, čija je koncentracija najizraženija u siječnju. Kako bi se znalo koja pelud i u kojoj koncentraciji prevladava, u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo svakodnevno prikupljaju podatke iz zraka. Vrši se uzorkovanje preko jednog uređaja koji zapravo usisava zrak na jednu traku. Čestice zraka lijepe se na tu traku i traka se nalazi na satnom mehanizmu koji se neprestano okreće. Tako da mi u svakom trenutku kada mijenjamo traku, točno znamo u kojem dijelu dana i tjedna po datumu je koji dio trake. I na taj način radimo dnevne 24-satne preparate. I svaki 24-satni preparat ima svoj dnevni obrazac u kojem se opisuju sirovi podaci. Znači, to su oni podaci koje ja svakodnevno mikroskopiram. Iz tih sirovih podataka kroz program se radi i statistička obrada na temelju koje se onda dobije točna koncentracija peludi svake alergene biljke u kubnom metru zraka. Konkretno, kada je riječ o ambroziji, dobijemo za današnji dan da je koncentracija peludi ambrozije 25 zrnaca po metru kubnom zraka. To je broj koji upisujemo u alergijski semafor. Jer ta vrijednost zapravo znači kolika je koncentracija, da li je niska, umjerena ili visoka. I konkretno za ambroziju, 25 zrnaca u metru kubnom zraka znači da je to umjerena koncentracija. A podaci kolika je koncentracija peludi određene biljke svakodnevno se objavljuje na stranicama Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, te tako građani u svakom trenutku mogu znati kolika je koncentracija peludi biljke na koju su alergični i sukladno tome prilagoditi svoje aktivnosti na otvorenom.